sa našim odjelom za međunarodne i EU fondove te Rastom, razvojnom agencijom grada Splita, došli do ove točke da je konačno donesena odluka o dodjeli tih potrebnih 105 milijuna kuna s kojim ćemo realizirati prvu fazu ovog važnog tehnološkog centra. On se prirodno nastavlja na ovaj poduhvat kojega je sveučilište uz potporu županije i nas iz grada Splita ostvarilo upravo u prostoru u kojem se sada nalazimo. Ovaj zapušteni studentski dom je desetljećima praktički trunuo bez ikakve namjene. Ovdje je danas su podijeljeni prvi ugovori za mlade startupere, dakle za mlade ljude koji počinju sa svojim inkubacijskim procesom koji će trajati 3 godine sukladno ugovoru i sasvim dovoljno vremena da po završetku te svoje inkubacije zajedno sa 124 mlada čovjeka koji će u ovom prostoru raditi narastu da mogu postati korisnici ovog važnog tehnološkog parka na Dračevcu kojega do tog razdoblja kanimo realizirati u svojim fazama kako je to danas predstavljeno. Zahvaljujem svima koji su u ovome sudjelovali. Ponosno ističem da smo završili jedan veliki posao. Ne, prva lopata neće krenuti u mome mandatu, ali moj zamjenik će, moj nasljednik će i kopati i ovo otvoriti i što je najvažnije, najvažnije to financirati najvećim dijelom iz europskih fondova, zašto je grad Split i razvojna agencija grada Splita u posljednjih nekoliko godina za vrijeme moga mandata povukla značajna sredstva i postao, čime je grad Split postao, što su uostalom i objavili vaši kolege mediji, jedan od najuspješnijih gradova u Hrvatskoj po povlačenju europskih sredstava za razvojne projekte. Hvala lijepo. Goran, direktore. Izvolite. Tehničke reference. Tehničke reference. Molim vas, samo gledajte prema tamo. Tehničke reference. Šta će biti napravljeno u prvoj fazi? Šta će biti? Pa ovako, prva faza predviđa dakle, zapravo izgradnju i opremanje tog centralnog objekta. Centralni objekt bi trebao u nekakvim, kako je isprojektiran, trebao imati nekakvih 18.000 kvadrata bruto površine. Vidjeli ste iz prezentacije, dakle, to će zapravo biti u jednu ruku zamišljene i kao servisni objekt za sve ostale objekte tehnološkog parka, ali je koncipiran i na način da može samostalno funkcionirati ukoliko se ne izgrade i ne pristupi se gradnji, ne pokaže se dovoljan interes i ne pristupi se gradnji svih ostalih objekata. U principu zamišljen je da ima dio koji se odnosi na inkubator, dakle za mlade startupe, ima dio coworkinga i ima veliki dio koji ide samo na urede za malo i srednje poduzetništvo. Projekt je zamišljen i treba trajati dakle, sad nekih 34 mjeseca, dakle do 31.12.2023. godine. I to je to, dakle, predstoji nam jedna velika i teška faza provedbe, dakle sve ovo je bilo intenzivno, bilo je jako, jako zanimljivo, međutim, onaj teški dio tek sad starta, dakle, svaki ko radi EU projektima zna da je to zapravo teško. Spomenuo se interes, koliko je do sad pokazano interesa za tehnološki park? Onaj neobvezujući poziv, dakle, koji je bio proveden 2018. godine, koji nam je zapravo poslužio kao nekakav ulaz i parametar prilikom planiranja cijelog projekta, pokazao je, dakle, 15 mogu reći renomiranih poduzetnika, ne samo na području grada Splita, već i na području urbane aglomeracije, iskazalo je interes za ulaskom kao korisnika u tehnološki park. Dakle, mi u tom pozivu nismo specificirali same objekte. Dakle, iskazali smo o čemu se radi, što se planira i sam poziv je pokazao potrebu ne samo za centralnim objektom, već i za ostalim objektima. I zapravo to je bio ključan input kako planirati cijelu priču. Dakle, nakon tog poziva išle su izmjene i dopune cijele radne zone i na taj način zapravo je koncipirana cijela priča. Dakle, ovaj EU dio se odnosi dakle, samo na ovu centralnu zgradu. Projektirana je na način da može samostalno funkcionirati, može biti servisni dio i sve ostale, tako da na taj način smo to sve isplanirali, tako da bit ćemo sad. Jeste li predvidjeli možda neke cijene prostora, najma? Napravili smo, dakle, za potrebe
same pripreme projekta, napravili smo jednu malu studiju od strane ovlaštenog sudskog procjenitelja, zapravo koliko bi to bila tržišna vrijednost najma. U ovim sad, dakle, uzeti su parametri trenutnog stanja, uspoređivani su ne poslovni prostori na razini Splita, jer ovakvih poslovnih prostora i nema u gradu Splitu, već na razini i Republike Hrvatske, pa čak šire. Zapravo je pokazano da bi nekakva realna tržišna cijena bila oko 9 eura po metru kvadratnom, plus, čini mi se, 2 eura za ovaj, za ostale nekakve, ono, troškove koji su inače u ovakvim zgradama. Tako da, evo to, napravili smo i tu studiju čisto da budemo mirni i da znamo kako. Okay. Hvala. Hvala. Hvala.